Aurelija je u posljednjem ovogodišnjem kolu druge Hrvatske malonogometne lige Istok ugostila Brod 035 u derbiju kola. Ove dvije momčadi se bore za prvo mjesto na prvenstvenoj ljestvici. Prvo poluvrijeme proteklo u igri gol za gol, a u vodstvo su stigli Brođani preko Mateja Gačića koji je u 10. minuti svladao Mirona Kobaševića. Brođani se nisu dugo radovali jer samo 3 minute kasnije kapetan vinkovačkog sastava Duje Dragun vraća stvari na početak. No za 3 minute gosti dolaze u novo vodstvo. Drugo poluvrijeme žuti su otvorili agresivno, a pogodak su postigli u prvoj minuti nastavka. Za Aureliju ponovno izjednačava Dragun. Za konačnih 3-2 za goste pogodio je Silvio Mihić 5 minuta prije kraja utakmice. Ovom pobjedom Brođani su se bodovno izjednačili sa Aurelijom, pa tako dijele prvo mjesto na ljestvici. Ekipama slijedi božićna stanka koja će trajati do 7. siječnja, a u 11. kolu Aurelija ide Novu Gradištu gdje ih čeka istoimeni domaćin. Hrvatski školski sportski savez održao svečanost školskog sporta kako bi nagradio i dodijelio priznanja najuspješnijim pojedincima i školskim sportskim društvima koji su sa svojim djelovanjem, programima i ostalim aktivnostima posebno istaknuli u području školskog sporta. Vukovarsko-srijemsku županiju predstavljao je Mijo Jukić, profesor srednje strukovne škole Vinkovci, kojemu je uručena nagrada za razvoj školskog sporta za ovogodišnju godinu. Na dodjeli nagrada predstavljanje godišnjak školskog sporta za proteklu školsku godinu nagrađeni su istaknuti profesori iz svih županija, te najuspješnija školska sportska društva, osnovnih srednjih škola, odnosno učenici koji su osvojili mnoge medalje na državnim i međunarodnim smotrama.